koji je danas to mjesto radimo izmjenu GUP-a. Ja sam uvjeren da ćemo tamo graditi stadion. Grad Zagreb ima tamo 550 tisuća kvadratnih metara gdje može razviti i terme, i dječju bolnicu, i stadion. Odmah do ovoga igrališta golfa u Blatu. Kada izmjenimo GUP, stvorili smo pretpostavke da idemo na javni natječaj. Grad Zagreb ulaže 200 tisuća kvadrata zemljišta vlastito i uložit će pola cijene koštanja tog stadiona i ja sam pozvao vladu, resorno ministarstvo i vladu Republike Hrvatske i premijera da sjedemo i to dogovorimo. Što se grada tiče i mene osobno, odluka je donešena. Ja mislim da je to najbolja lokacija i mislim da nacionalni stadion treba biti u gradu Zagrebu. Pa da ja budem još skromniji. Bilo ko se javi u Hrvatskoj, ko može ponuditi te uvjete zagrebačke, mi ću vam zapljeskati. Ja ne pretendiram po svaku cijenu da ta nacionalni stadion bude u Zagrebu. Ali ako neko ima te uvjete koje grad Zagreb nudi, neka se napravi tamo gdje se to nudi.